Možete li nam reći što se u zadnjih nekoliko sati dešava na Plitvicama i kakvi su vaši planovi? Jedinica za posebne zadatke Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske u cijelosti je izvršila postavljene ciljeve. Ne ugrozivši građane Republike Hrvatske, došla je u objekat Plitvice, rastjerala pripadnike razbojničkih bandi koji su postavili zasjedu uz cestu, koji su nenajavljeno otvorili vatru, automatsku vatru, na vozilo, na autobusu kojim su se vozili pripadnici jedinice, koji su na licu mjesta ranili nekoliko pripadnika. Od te skupine veliki broj je odmah vrlo brzo bio uhvaćen, određen broj je i ranjen. Za sada njih više na ovom prostoru nema. Zna se da je se jedna grupa povukla autobusom u pravcu Knina i Titove Korenice. Vi ne idete samo do sela Mukinje, ne idete prema Korenici. Da li namjeravate krenuti tamo? Ja sam ispunio postavljeni zadatak i što odluči Ministarstvo unutrašnjih poslova, bit će izvršeno i nadalje. Kod Mukinja se nalaze stacionirane i jedinice JNA. Da li ste kontaktirali s njima? U posjetu nam je došao na informativni razgovor jedan od generala JNA. Dobio je osnovnu informaciju, zanimao ga je broj žrtava sa obje strane i ponudio je svoju pomoć u mirnom rješavanju ove krize, za koju ja ne smatram da je kriza, pošto praktično sa samim stanovništvom ovdje na Plitvicama i okolnim selima nismo imali nikakvog sukoba. Dapače, ovdje je prisutna bila delegacija, kombinirana delegacija Hrvata i Srba, koji su dobili naša uvjeravanja da prema stanovništvu se neće ništa poduzimati. Jedinica ovdje je smještena u objektu koji je neposredno uz objekat u kojem je smještena veća grupa stranih gostiju. Jedinica je izvršila sve zadatke ne ugrozivši živote stranih gostiju u susjednom objektu. Nije narušavala njihov odmor koji je ovdje. Oni su bili uznemireni pucnjavom koja je trajala nekoliko sati, ali od njih, koliko ja znam, nitko nije stradao. Dapače, znam da će neki produžiti borak ovdje. Hvala vam lijepo. Gospodine zapovjedniče, još samo jedno pitanje. Da li nam možete reći da li su nasuprot vama bile isključivo civili ili su bile također i neke milicijske snage? Nasuprot nama je bila jedna grupa koja je bila vrlo čudno obučena, koja je imala vojničke čizme, polovinu milicijske uniforme i nešto civilne odjeće, naoružana svakakim oružjem, od muzejskoga do onoga najsuvremenijega. Vjerojatno su se sa snajperistima upravo izazvali ove ranjavanja koja su bila prisutna. Da li su ovi zarobljeni pobunjenici pripadnici nekih formacija koje se mogu smatrati milicijom ili su oni samo civili? Zarobljeni pripadnici, to još nismo uspjeli utvrditi, ali sve točno što su, to će se u toku istražnog postupka na osnovu normalnog dokaza i svega ostaloga utvrditi točno što su oni. A količina naoružanja, što ne umio nešto reći koje ste zaplijenili? Količina naoružanja je bila poprilična. Oni nisu tako dobro pripremljeni kao naše jedinice. Možete li reći broj i klasifikaciju? Naoružanje je bilo automatsko, to su bili puškomitraljezi, snajperi, Thompsoni, magnumi, TT-ci od kraćeg naoružanja. U osobnim automobilima koji su nađeni za barikada, pronađena je veća količina municije i naoružanja. I većina civila koja je zaustavljena bila je naoružana tu. U to vrijeme kada se odvijala pucnjava nije bilo slučajnih prolaznika. Svi koji su zaustavljeni, kod njih je pronađeno naoružanje
i može se smatrati da su na neki način sudjelovali u svemu tome.